2002. nešto se izvanredno dogodilo u Velikoj piramidi u Gizi, najvećoj, najveličanstvenijoj i najtajanstvenijoj od svih piramida Starog Egipta. Ekipe arheologa i inženjera bavile su se važnim istraživanjima, a sve je uživo prenosila i televizija. U pradavnom se groblju graditelja piramide pripremalo otvaranje najstarijega hermetički zatvorenog kovčega koji je u Egiptu ikad pronađen. Vjerovalo se da pripada najvažnijem nadgledniku cijelog projekta piramide. Istodobno su se duboko unutar Velike piramide obavljala istraživanja. Robot se uspinjao tajnim hodnikom da vidi što se nalazi s druge strane tajanstvenih vrata. Novi prostori u piramidi koje je otkrio robot pomoći će egiptolozima da shvate svrhu same piramide. Pokušavamo rekonstruirati što je bilo na umu graditeljima u nekom arheološkom trenutku prije više od 5 tisućljeća. Čovjek ima svoje očekivanja, čovjek ima svoje mentalne kalupe, no ono što uistinu otkrije uvijek ga iznenadi, a baš je tako bilo i s ovim malim tunelom. Za nas je ovo veoma važan trenutak. Ta su vrata jedna od najvažnijih otkrića prije kraja 2002. godine. Ulaženje u Veliku piramidu. Začuđujuće je kako se malo zna o Velikoj piramidi. Kako je sagrađena? Čemu je točno bila namijenjena? Ima li u njoj još neotkrivenih odaja, skrivenih duboko unutra? Na ta su pitanja arheolozi godinama pokušavali naći odgovore. Uvijek se vjerovalo da je Velika piramida sagrađena za faraona Keopsa ili Kufua prije nekih 4.500 godina. Ali, koliko nam je poznato, u piramidi nikad nije pronađeno ništa što bi pripadalo Keopsu. Keops je proveo cijeli svoj život na zemlji u pripremama za sprovod i smrt. Bio je kralj cijelog Egipta, vrhovni vladar svijeta i živi bog. Njegova je sudbina bila pridružiti se drugim bogovima na nebu, gdje će po danu biti bog sunca, a noću jedna od sjevernih zvijezda koje nikad ne zalaze na noćnom nebu. Dok je Keopsov pogrebni brod plovio na drugu stranu Nila, ostavljajući zemlju živih i prelazeći u zemlju mrtvih, sa sobom je nosio sve raskošne predmete kojima se faraon služio u ovozemaljskom životu, kako bi mu koristili i na drugom svijetu. Što se dogodilo sa svim tim blagom ne zna se. Gotovo je sigurno da je pokopano s njim u Velikoj piramidi, za koju su egiptolozi danas uvjereni da je Keopsov grob. Piramida osigurava počivalište kraljevu tijelu, gdje može ostati neoštećeno i cijelo dovijeka. No ona je više od toga, jer djeluje poput stroja koji kralju daje energiju da se preobrazi u svojem idućem životu i da živi kao bog gore na rajskome nebeskom svodu. No kako su Egipćani mislili da će piramida pomoći kralju da stigne do rajskog nebeskog svoda, znanstvenici nisu nikada točno shvatili. Arheolozi se nadaju da se odgovori možda još kriju unutra. Svaka je sitnica koju otkrijemo o Velikoj piramidi važna, jer sve djeluje zajedno u ovom stroju čija je jedina svrha dovesti kralja do sljedećeg života. Znanstvenici su u rujnu 2002. nakanili poslati robota s kamerom u posve nepoznati neistražen dio Velike piramide. A sve će uživo pratiti televizija. Ovo je ulaz u Veliku piramidu, ali nije originalan. Njega su zatvorili nakon što su pokopali faraona. Ovo je pak tunel probijen kroz kamen prije nekih 1000 godina i vodi do, kako se vjeruje, Keopsove grobnice. No da bi stigla do grobnice, naša ekipa ima pune ruke posla.
I ja ću morati proći kroz mnogobrojne tunele i hodnike u samom središtu piramide. Upravo stižem do prvoga i moram se popeti uz ove strme kamene stube gdje ekipa radi na rješavanju zagonetke tajnog prolaza. Tajanstveni prolaz prvi je istraživao njemački inženjer Rudolf Gantenbrink. No, kad je njegov robot prešao 65 metara uz prolaz, njegovu je ekipu osupnulo ono što su ugledali. Prolaz je bio zatvoren. Izgledalo je kao da je kamen pomno isklesan da pristaje prolazu. No, što su bili predmeti koji su se doimali kao ručice? Jesu li to mogla biti vrata? I je li u tome ležala odgonetka piramidine funkcije? Opčinjen tim tajanstvenim prolazom i kamenom, dr. Zahi Hawass, predstojnik Egipatskog vijeća za starine, počeo je sanjati o tome da pogleda što je s druge strane. Ovo čekam cijeloga svojeg života. Novi je robot pripremljen 2002. Domišljati uređaj koji može ponijeti mnogobrojno oruđe i kamere. I nova je ekipa dobila odobrenje za izvanredan pristup piramidi, koje joj je trebalo. U rujnu je robot već bio iskušavan nekoliko tjedana. Nije to bilo lako. Ne samo što je kamen na visini od 65 metara, nego se prolaz uzdiže jako strmo. No sad je ekipa bila spremna za slanje robota na zaključni istraživački zadatak. Prvi je dio putovanja obavljen. Ostala sam malo bez daha jer sam se netom uspjela 36 metara uz ove strme stube. No isplatilo se jer sam sad u samom srcu velike piramide. Stojim u prostoriji poznatoj kao veličanstvena dvorana. Ovdje možete vidjeti ovaj dojmljivo visoki kameni strop i stubišta s obiju strana dvorane što vode do mjesta na kojem su pronašli Keopsov sarkofag. Ovo je poznato kao kraljeva grobnica, ali ja ne idem tamo. Krenut ću niz ovaj tunel koji vidite iza mene do takozvane kraljičine odaje. No iako se zove kraljičina odaja, Keopsova kraljica ovdje zapravo nikada nije pokopana, pa ne znamo čemu služi. To je samo još jedna od tajna za koje se nadamo da ćemo ih noćas riješiti. U kraljičinoj odaji čekali su dr. Zahi Hawass i robotska ekipa da pošalju robota na završno putovanje u prolaz i prvi pogled na pregradni kamen. Prije nego što stigne do pregradnog kamena ili vrata, robot, opremljen majušnom kamerom na vrhu dugačke sonde, morat će se uspjeti strmim prolazom. Ali gledajte, kamera prolazi kroz vrata. Mora pristajati u tih 50 četvornih centimetara tunela. Zahi, moram ti postaviti jedno pitanje jer ljudi će se kod kuće pitati je li itko zavirio unutra. Ne, ali ja imam neke zamisli pa bismo o tome mogli večeras razgovarati. Slanje robota u nepoznato nije bilo jedino uzbuđenje te noći. Samo na 1,5 kilometra od piramide događalo se još nešto jedinstveno. Dr. Hawass odobrio je otvaranje nedavno otkrivene grobnice. Iz hijeroglifskog natpisa doznalo se da pripada glavnom nadgledniku, Nahsutu Vesertu. Bilo je to rijetko otkriće. Bio je to najstariji zatvoreni sarkofag koji je u Egiptu ikad nađen. Grobnica Nahsuta Veserta bila je najnovije otkriće na važnom groblju koje je promijenilo naše spoznaje o načinu gradnje piramida. Dr. Hawass otkrio je grobnice tek početkom 90-ih. Dok u blizini piramida ima na stotine grobnica kraljica i kraljevnih, plemića i visokih dužnosnika, nitko nije bio otkrio ni jednu grobnicu građevinskih radnika. Sanjao sam o tome da nađem tragove ljudi koji su gradili piramide. Ovo je zapravo prva grobnica koju smo našli. Divno je nadsvođena. Bila je pokrivena žbukom. Kad sam pogledao ovamo, vidio sam hijeroglifima napisano ime Pitač Šepsu. Pogledao sam na drugu stranu i vidio nišu u koju su ljudi donosili žrtvene darove tijekom svečanosti u čast ovom čovjeku. Pokraj čovjekova imena bio je važan naslov. Kraljev znanac. Ovo je početak glavne priče. Naslov
i druge pojedinosti u grobnici navještali su da je to bio radnik. Nađeno je više od 1000 grobova koji su pripadali graditeljima piramide. Većina ih je bila jednostavna, u obliku malih humaka. Više uzbrdo našli su veće grobnice, grobove nadglednika. Bio je to silno važan nalaz. Grobnice nadglednika nisu im rekle samo imena, nego i ono najvažnije, zvanja pokojnika. Počele su se pojavljivati fascinantne pojedinosti o organizaciji gradnje piramida, kao nadglednik radnika koji vuku kamenje, nadglednik zapadne strane piramide. Svako je novo zvanje otkrivalo kako su se Egipćani organizirali. Radnici su kao i faraon sa sobom ponijeli bitne stvari za svoj vječni život. U njihovu slučaju to su bili deseci posuda za pivo, vjerojatno puni. Nosili su i praktičnije predmete, svoje alate. Ovo je alat koji je potreban umjetniku da iskleše lice kipa, da ga izgladi, da kipu načini prsa ili noge. Kad ga dodirnete, možete osjetiti ruku radnika koji ga je uistinu rabio prije 4000 godina. Blago grobnica u Gizi pohranjeno je u posebno spremište, mjesto na kojem nikada dotad nisu snimale televizijske kamere. No za doktora Havasa ovdje su najčudesniji predmeti kipovi koji pokazuju kako su ti radnici doista izgledali. Ovaj kip ovdje za mene je važan jer je to prva skulptura koju smo našli tijekom naših iskopavanja. To je žena koja melje žito da bi poslije mogla pripremiti hranu i kruh za radnike koji naporno rade na gradnji piramida. Važno je to što, kad pogledate svako od ovih lica, vidite osobe koje vam pričaju o velikim Egipćanima koji su gradili piramide. Nedavno je otkrivena možda najuzbudljivija od svih grobnica u radničkom groblju. Grobnica Nahsuta Veserta. On je bio najvažniji nadglednik cijelog projekta piramide. I 16. rujna 2002. njegov će sarkofag biti otvoren. Bio je to najstariji sarkofag koji je u Egiptu ikad pronađen. I znanstvenici su se nadali da će nam pružiti mogućnost novog uvida u gradnju tih zadivljujućih građevina. Čini se da je Nahsut Vesert bio nadglednik zadužen za opskrbu graditelja. Što je to značilo, otkrio je egiptolog Mark Lehner odmah ispod radničkih grobnica u jednom drugom arheološkom zlatnom rudniku. Kad je Mark Lehner počeo kartirati cijeli piramidski plato 1980-ih, otkrio je kamenolome iz kojih je vađen kamen za piramide, ali ne i tragove radničkih stanova. Mark je znao da se negdje krije velik grad, izgubljeni grad uz piramide. Na početku iskopavanja zapravo nismo znali što možemo očekivati. Imali smo mnogo piramida i grobnica, ali nismo znali kako su ljudi tu živjeli. Kad se okupe deseci tisuća ljudi radi gradnje piramide, kakav trag ostavljaju. Na udaljenosti od jedva 1,5 km od velike piramide, na rubu kairskog predgrađa, otkrio je taj trag. U jednoj od naših prvih sezona iskopavanja stroj ekskavator iskopao je rupu u nalazištu i za dlaku promašio 3 velike zemljane posude. Ta se lončarija prvi put pojavila iznad površine od gustoga crnog pepela. Znali smo da se zacijelo nalazimo na prastaroj pekarnici zbog prikaza iz grobnica na kojima su prizori miješanja tijesta u velikim posudama. No zapravo nikad dotad nismo našli pekarnice u kojima su to uistinu i činili. Pronalaženje sve više pekarnica pobudilo je Markovu znatiželju.
Otkriće replika pekarnica u razmjerima od više stotina u biti nam je dalo uvid u način gradnje piramida u vrlo ranim razdobljima egipatske povijesti. Nisu imali čudesne tvornice kruha, nego su ga pripravljali onako kako su to činili u svojim domovima, samo su to ponavljali mnogo puta. Bilo je to pečenje kruha u industrijskim razmjerima, a ne u nekakvoj kućnoj kuhinji. No uskoro je otkrio da tako nisu pekli samo kruh, nego su pripremali i drugu hranu. I to u razmjerima koji bi posramili i poljsku kuhinju neke vojske. Prigodom iskopavanja ruševina ovoga grada uz piramide nalazimo na tisuće i tisuće komada goveđih kostiju. Zapravo uz glavnu gradsku ulicu nalazimo kosti kakve ostaju u klaonici, čeljusne kosti i zube, koljenične kosti. Počeli smo se pitati nije li velik dio ulice i grada bio namijenjen klanju stoke i pripremanju mesa. Meso je bilo hrana dobrostojećih ljudi, pa su Markova otkrića očito proturječila uobičajenoj slici koja se nudi turistima, da su piramide gradile tisuće robova. Marko otkriva da je briga o radnicima bila zbilja uzorna. Našli smo količinu kostiju koja odgovara govedini dostatnoj za prehranu mnogo tisuća ljudi koji su jeli meso možda i svakog dana tijekom većeg dijela stoljeća. Zapravo otprilike toliko vremena koliko je mogla trajati gradnja 3 divovskih piramida u Gizi. I dok se potraga nastavljala, Marko otkriva da je hrana graditelja bila bogata bjelančevinama. Izgleda kao kralježnica neke ribice. To je jedna od milijuna sitnih ribljih kostiju koje je našao razasute po nalazištu. Dakle, osim mesom, radnici izgubljenog grada opskrbljivani su i golemim količinama ribe iz Nila. To nisu bili obroci za robove. Ove su radnike hranili kao olimpijske natjecatelje. Sad je Mark znao što su jeli, ali gdje su se gostili? Onda je našao ostatke jedinstvene zgrade s neobično raspoređenim koritima i duž njih postavljenim klupama. Ispod tih klupa počeli smo otkrivati podnožja stupova od vapnenca poput ovoga, pa smo shvatili da su se iz rupa na klupama, točno iznad podnožja, dizali vitki drveni stupovi u razmacima od 5 egipatskih lakata. Zapravo smo bili u najstarijoj egipatskoj dvorani sa stupovima. Skriveno u pijesku, Mark je našao i odgonetku čemu je bila namijenjena. Dok smo otkopavali ta korita i klupe i pomno ih pregledali, našli smo posvuda ukopane sitne riblje kosti. Jesu li to bili otpaci sa stola prve i najstarije kantine na svijetu? Možda su ovamo svakog jutra dolazile skupine radnika kako bi jele. Nahraniti se jelom bogatim bjelančevinama bila je savršena priprema za radni dan i jedinstvenu zadaću koje su salatili. A taj cijeli golemi opskrbni pothvat nadzirali su upravitelji kraljevih imanja, ljudi poput Nahsuta Veserta, koji je vjerojatno umro u Gizi tijekom gradnje. Njegov će sarkofag otvoriti u rujnu 2002. godine, u nadi da pokop tako važnog radnika omogućuje nov uvid u gradnju piramide. Istodobno je drugi pothvat trebao otkriti više o značenju same piramide. Robot je polako napredovao uz malen, dug tunel prema vratima. Svrha tunela i onoga što se nalazilo s druge strane vrata bila je nepoznata. Tisuće su radnika na piramidi gradile grobnicu za glavnog boga, koji je bio njihov kralj. A danas znamo kako su stvarali najsloženije ustrojstvo u koje su se ljudi dotad upustili.
Dok je Keopsova nova piramida rasla iz tla, graditelji su u njezinoj unutrašnjosti stvarali labirint. Dok su postavljali slojeve kamena, gradili su i odaje, te sve male tunele. U svakoj fazi gradnje, pogled od ozgo na piramidu otkrio bi koliko je taj raspored bio složen. Neke su od tih unutarnjih prostorija goleme. Velika je dvorana, silno velik nagnut hodnik što vodi do Keopsove grobnice. Na ulazu u grobnicu graditelji piramide ugradili su uređaj kojim bi spriječili pljačkaše grobnica u njihovu naumu. Nakon polaganja kraljeve mumije u sarkofag, radnici, svećenici i kraljev sin gurnuli su ovu kamenu ploču da zatvore ulaz u grobnicu. I kralj je ostao pokopan i osiguran za zagrobni život. No pregradno kamenje nije uspjelo zaštititi kralja i odavno je nestalo. Na drugoj je strani unutarnje svetište, grobnica. Ondje bi trebalo počivati kraljevo truplo u divovskom sarkofagu. Kao i dolje, i u kraljičinoj odaji postoje dva mala tunela, usmjerena gore prema nebu. Svrhu tih tunela još ne shvaćamo. Čak su i neke od velikih odaja još ovijene velom tajne, kao podzemna odaja ispod piramide. Nalazi se na gotovo 30 metara ispod zemlje i do nje se može stići samo strmim tunelom. Ta je velika prostorija isklesana u kamenoj podlozi, ali nikad nije dovršena. Nitko ne zna kako su svi ti različiti tuneli i odaje zajedno pomagali kraljevu duhu da dostigne božanski usud u zagrobnom životu. U središtu je zagonetke sama kraljičina odaja. Unatoč imenu nije bila namijenjena Keopsovoj kraljici. Njezina je vlastita piramida u blizini. Pa kakva je bila njezina svrha? Pretpostavlja se da je u odaji bio kraljev kip, kip koji je mogao biti dom kraljeve duše. Egipćani su držali kako je važno da se duša može vratiti tijelu kako bi dobila hranu i energiju. U kultnim hramovima prinosile su se žrtve, pripremljene kao hrana duši za jutro i večer, da bi mogla živjeti u zagrobnom životu. No duša je mogla zauzeti i kip, koji je mogao djelovati kao neka vrsta pričuvnog tijela. Je li i to moglo biti objašnjenje svrhe malena tunela koju je sad istraživala ekipa s pomoću robota, te funkcije same piramide? Prije su se dr. Havas i članica robotske ekipe Meg Waters popeli do mjesta gdje bi se tunel iz kraljičine odaje trebao pojaviti na pola puta prema gore. Postoje dva takva tunela, jedan na sjevernoj, drugi na južnoj strani. Izlazi iz tih dvaju tunela nikad nisu pronađeni. Sad smo u blizini tog tunela. No arheolozi u Gizi pregledali su svu površinu ovdje na jugu i nisu mogli naći nikakve dokaze da taj tunel ovdje izlazi van. Tuneli su nedvojbeno važni, jer je njihova gradnja bila nevjerojatno teška. Nisu plod kakve naknadne primisli, nego su ih pomno ustrojili dok su piramidu gradili sloj po sloji. Nitko nikad nije imao pojma čemu su služili ti tuneli i uvijek su ih nazivali ventilacijskim oknima. No usprkos pomnom pretraživanju, ni Meg ni dr. Havas nisu uspjeli pronaći izlaze tih tunela.
Mislim da nisu tu zbog zračenja piramide, nego zbog nečega povezanoga sa sustavom egipatskih vjerovanja i onime što su mislili da je namjena cijele građevine. Reci mi, čemu su služili ovi tuneli? Moja je teorija da je južni tunel namijenjen da bude simbolični hodnik za kraljevu dušu u funkciji boga sunca Ra. Prema mišljenju Egipćana, kraljeva duša simbolično prolazi tim tunelom. Sjeverni je tunel također hodnik za kralja u funkciji boga Horusa, kad se pridružuje sjevernim zvijezdama. Moguće je da mu ovi tuneli osiguravaju prolaze kroz koje se njegova duša može popeti na nebo, a može se i vratiti da se priključi tijelu. To je dvosmjerni put kojim napušta zemlju, ali se i vraća kada to hoće. Je li se u tome krila tajna tunela? Jesu li to bile avenije koje su vodile kraljevu dušu prema božanskoj sferi na sjevernom i južnom nebu? Svi su se nadali da će robot riješiti tu tajnu. Odgovor se možda krije iza tajnih vrata. No kad je ekipa s robotom prvi put došla u Veliku piramidu u ljeto 2002. otkrila je kako je njezina zadaća mnogo teža nego što se moglo i zamisliti. Naumila je poslati robota naoružanoga majušnim kamerama uz malen tunel do kraljičine odaje da istraži tajanstvena vrata ili pregradni kamen na drugom kraju. U početku su operateri bili optimistični, tunel je bio gladak, a uspon lak. A na visini od 60 metara prvi su put vidjeli pregradni kamen. To su vrata, gledajte, vide se jezičci. No pojavio se problem. Tik ispred robota površina tunela bila je veoma neravna. Gotovo kao da je ondje stuba. Još jako proklizava. To je vrlo visoka stuba, neravna stuba, pod čudnim kutom i teško mi je upravljati i postići vuču. Dobro. U redu. Napokon su uspjeli, ali onda se dogodila katastrofa. O, spuštamo se. Robot je pao gotovo 60 metara. Srećom, ostao je čitav i nastavio je raditi dok nije obavio prvo uspješno putovanje do kamena. Dr. Havas i ekipa prvi su put dobro vidjeli kamen s njegovim zanimljivim bakrenim ručicama. Pogledajte kako je kamen gladak, divan je. Da, veoma je gladak. Slika je preljepa. Bile su to slike s najviše pojedinosti dotad i već su otkrili nešto zanimljivo. Kroz okrhnuti dio u donjem kutu vide se sjena i vidi se posve jasno da taj kamen leži u okomitu utoru na bočnom zidu, što je vrlo dobra vijest, jer to znači da su vrata spuštena u ležište odozgo. Spoznaje o pojedinostima kamena okrijepile su odlučnost ekipe da zaviri iza njega, možda u novu odaju. No robot nije funkcionirao kako valja i treba će ga znatno poboljšati prije nego što se vrate u rujnu. Nada da će pronaći tajne odaje unutar piramide nije pretjerana. Već su prvi istraživači otkrili neke skrivene odaje. (1800-ih), kad su se u lovu na izgubljena faraonska blaga koristili dinamitom, jedno je od najčudesnijih otkrića bilo u Velikoj piramidi.
Otkriveno je nekoliko tajnih soba poslaganih iznad kraljeve grobnice. 5 ih je, a sagradili su ih kako bi rasporedili golem teret koji je pritiskao kraljevu grobnicu. Dr. Havas morao je puzati kroz prolaz probijen dinamitom kako bi stigao do tih tajnih soba. I ovdje je otkriveno nešto senzacionalno. Pradavni su hijeroglifi pokazali da su piramide gradile radničke skupine. U skupinama je bilo po 1000 radnika, a svaka je skupina bila podijeljena u manje jedinice. Zvali su ih filama. Fila je grčka riječ, a znači pleme. U svakoj je fili bilo po 200 radnika. File su pak bile podijeljene na manje drušine, a svaka je imala nekakvo ime. Velika fila, zelena fila, izdržljivost, a jedna se zvala čak savršenstvo. No, egiptolozi su bili osobito fascinirani onime što su našli u najgornjoj odaji. Ondje je, između grafita nastalih nakon otkrića tih odaja, bilo još starih hijeroglifa, ali su bili drukčiji. Ovo je ime. Prvi put vidimo Keopsovo ime napisano u piramidi. Keops, točnije Kufu, na kartuši. A poslije toga imamo riječ Dehaperru, pa Simsu u značenju skupina. A to je ime skupine koja je gradila piramide i zvala se Keopsovi prijatelji. Začudo, ovo je jedino poznato mjesto u cijeloj piramidi s Keopsovim imenom. Zapisom o svojem radu na ovome svetome mjestu i radnici su stekli izglede za besmrtnost. Grafiti su bili gotovo sve što se znalo o graditeljima piramida, dok dr. Havas nije otkrio njihove grobnice. Sad su na vidjelo počele izlaziti zanimljive pojedinosti o njihovim životima. I ne samo na osnovi artefakata u grobnicama, nego su i njihovi kosturi pridonijeli ponovnom ispisivanju povijesti. Prije nego što je dr. Havas otkrio te grobnice, progonile su ga tvrdnje da je piramide gradila vojska robova. No, nova su otkrića stručnjakinju za kosti doktoricu Aze Muhamed Sari Eldin dovela do istih zaključaka do kojih je u radničkom gradu došao Mark Lehner. O radnicima se vodila prevelika briga da bi bili robovi. Gradnja piramida bez upotrebe kotača, kolotura ili vitla bila je mukotrpan posao, a nezgode su sigurno bile svakidašnje. No, kosti radnika pokazuju da su mnogi preživjeli ozljede zahvaljujući zaprepašćujuće visokoj razini medicinske skrbi. Kad bi težina kamena radniku zdrobila podlakticu, postojalo je samo jedno medicinsko rješenje – amputacija. Iznenađuje ne samo to što su se amputacije obavljale, nego i to što su ih pacijenti preživljavali. Ovo su 2 kosti ruke. Amputirane su negdje na ovoj razini, oko 1/3 ruke. Za ovu osobu imamo i nadlakticu, te možemo vidjeti koji je ovo dio kosti. Možete primijetiti da je savinuta, jer je ovoj osobi amputacija izvedena na ovoj razini, pa se navikla služiti šakom ovako. A to je uzrokovalo savijanje kosti kakvo vidimo ovdje. To pak znači da je ta osoba živjela još mnogo godina poslije amputacije. Dosad nitko nije vjerovao da je bilo moguće preživjeti poslije takve operacije u vrijeme kad su građene piramide ili da je radnicima posvećivana takva medicinska skrb. To pokazuje ne samo da nisu bili robovi,
nego i da su ti radnici bili veoma cijenjeni, a kraljevski je građevinski pothvat bio silno važan u Starom Egiptu. Otkriće da se s radnicima dobro postupalo i da su bili podijeljeni u skupine pokazuje način na koji su projektanti piramida organizirali svoje ljude. To je Marku Lehneru dalo uporište za rješavanje njegova najnovijeg problema. Otkriva da su ulice piramidina grada postavljene u čudne velike građevine sa sobama sličnima dugim uskim dvoranama. Mark je bio zbunjen. U početku smo mislili da ne znamo što je to, da je prilično neobično i nimalo se ne uklapa u naše očekivanja. Jesu li ove duge prostorije bile namijenjene proizvodnji hrane? Što li su graditelji piramida ovdje radili? A tad je jednog jutra Marku nešto palo na pamet. U ovim su dvoranama, dužima od 20 metara, možda spavale cijele radničke družine. Možda je ovo bila spavaonica družine savršenstvo, ili čak družine kao što su Keopsovi prijatelji. No, Mark drži da je za gradnju piramide trebalo oko 25.000 radnika. U dvoranama je pak bilo mjesta za samo 2.000, pa gdje je onda spavao ostatak radnika? Veliki su izgledi da je cijelo gradilište zapravo bilo i logorište. Veoma je razumna pretpostavka da su ljudi logorovali posvuda u kamenolomu, pa i na samoj piramidi dok je trajala izgradnja. Možda su neki od fizičkih radnika, radna snaga koja je dovođena vjerojatno sezonski, živjeli bliže piramidi, a dobrom su ih hranom opskrbljivali ljudi iz grada. No nadglednici, poput Nahsuta Veserta, čija se grobnica otvara u rujnu, i zaposleni kvalificirani radnici nisu kampirali. Gdje su oni stanovali? Marku su još nedostajali ključni dijelovi slike, no i to će se promijeniti. Potkraj sezone iskopavanja, dok je Markova ekipa pomicala rubove nalazišta sve dalje, otkrili su presudan dio slagalice. Tek smo u posljednjih nekoliko tjedana, kad smo stigli ovako daleko na istok, počeli otkrivati ove male odaje i kućice. Grad graditelja piramida sad je imao mnogo više smisla. Ovdje, u ovom kutu, bile su kuće stalnih graditelja piramide i njihovih obitelji. Zanatlija, nadglednika, lončara, tkalaca i tesara. Na temelju tih novih otkrića, Mark Lehner mogao je sad složiti najsveobuhvatniju sliku visoravni Gize do sad. Bio je to prvi industrijski grad na svijetu, okružen kućama kvalificiranih radnika i njihovih obitelji, proširen logorom sezonskih radnika. Bio je to nevjerojatno dobro organiziran pothvat za izvanredan građevinski projekt. A jedan od ključnih radnika iza te organizacije bio je nadglednik Nahsut Vesert. U potrazi za novim spoznajama, njegov je sarkofag 16. rujna bio pripremljen za otvaranje. Učinit ćemo sve što možemo da uđemo s kamerom. Mislim da je tu kostur. Kaži nam što vidiš, Zaki. Vidim ovog čovjeka kako lijepo počiva. Unutra je bio savršeno očuvan kostur. Ležao je na boku kao i svi pokojnici starih Egipćana, licem okrenut prema izlazećem suncu. No, je li uz kostur pokopano išta što bi nam moglo odati nešto više o Nahsutu Vesertu kao čovjeku? Vidiš li ikakve artefakte, bilo kakve hamajlije? Znaš, Jay, u ovom trenutku ne želim ga uznemiravati. Svaki će komadić biti pomno izvađen i odnesen u laboratorij radi rengeniziranja, a tad ćemo doznati koliko je bio star, kad je umro ili od čega bolovao.
Čini se da je lubanja posve čitava. Gdje je moj kist? Očistit ću ovo divno lice i reći ovom čovjeku, neka svijetu kaže da su Egipćani bili graditelji piramida. Ovo je uistinu poruka Nahsuta Veserta, a meni je drago što je ovaj čovjek sačuvao svoje tijelo. Da, nakon otvaranja sarkofaga Nahsuta Veserta stiže doktorica Aza, stručnjakinja za kosti, da pregleda truplo. Čim je podigla zdjeličnu kost, nekoliko je stvari njezinu iskusnom oku postalo jasno. To je muškarac. Nije tako star. Mislim da mu je bilo oko 30 godina kad je umro. A kad je pogledala u njegovo lice, vidjela je da je bio krupan i snažan čovjek. Možemo vidjeti da je lubanja velika, a i zubi su mu krupni, kao i ovo u kutu između nosa i čela. Po svemu tome vidimo da je muškarac. No, zanimljivo pitanje ostalo je bez odgovora. Nahsut Vesert nosio je važan naslov nadglednika upravnog okruga, koji je bio uklesan na njegovoj grobnici. Što nam njegov kostur može reći o ulozi koju je igrao? Odgovori su se krili u kostima njegovih leđa. Doktorica Aza odmah je primijetila zadebljanja rubova kralježnice. Ta su oštećenja bila dokaz da je nekoliko godina proveo u tegljenju kamena ili nošenju teških tereta. Dakle, ovaj čovjek, čiji naslov navješta da je imao izravne kontakte s faraonom, prije toga je za njega obavljao i teške poslove. Je li to dokaz da se čovjek radom mogao uzdići do šefovskog položaja i da su Egipćani imali mnogo pokretljivije društvo nego što je itko mogao zamisliti? To je fascinantno novo otkriće u nastajanju priče o izgradnji piramida. No najvažnije otkriće tek ih je očekivalo, kad se robot primaknuo tajnim vratima. Misterij što se krije s njihove druge strane uskoro će biti riješen. Početkom rujna 2002. ekipa se vratila s novim robotom i borila se s problemom stizanja do kamena te razradom pristupa kako zaviriti na drugu stranu. Robot je nosio rampu za svladavanje neugodne stube. Ako na njoj naiđe na teškoće, cijeli je projekt osuđen na propast. No, rampa je djelovala. Sada je ekipa htjela doznati što više o kamenu. Je li pomičan ili je to velik, čvrst blok? Kamen nisu mogli pomaknuti, pa je na ovom putovanju robot nosio uređaj za mjerenje debljine. Dobiveni su ih rezultati iznenadili. Kamen je bio debeo svega oko 7,5 cm. Stvar je u tome što za 3 palca debeo zid ne možete rabiti ovako svrdlo. Mora biti oštro. Nakon duge rasprave, ekipa je dobila odobrenje da u kamenu izbuši rupicu. Opremljen prikladnim svrdlom, robot je krenuo uz tunel na svoju dotad najvažniju misiju. Ekipa je znala da mora izbjeći razbijanje kamena. Savršena rupa bez drugih oštećenja. Dakle, što je na drugoj strani? I zašto je tu uopće bio postavljen kamen, ako su tuneli u kraljičinoj odaji načinjeni da usmjeravaju kraljevu dušu prema nebu? Odgovor je možda povezan s magijom.
Pregrađen prolaz ne bi bio zapreka kraljevoj duši. On nije morao biti otvoren za kraljev ulaz. Glavni put odlaska na drugi svijet, u svakoj običnoj egipatskoj grobnici, vodio je kroz lažna vrata. Kad bi načinili simulirana kamena vrata, ona su imala magičnu ulogu komunikacije s podzemnim svijetom. A čemu su služile bakrene ručice? Egipćanima je bilo važno da svako od njihovih životnih područja bude obilježeno i odjeljeno zaprekama ili vratima. Kad kraljev duh dođe do kamene pregrade, izgovorit će čarobne riječi. Možda će morati izreći imena svake pojedine bakrene ručice, možda će morati izvaditi zasun iz bakrenih ručica, a kad jednom prođe kroz vrata, više nema dvojbe da je božansko biće. Dakle, ako je pregradni kamen neka vrsta čarobnih lažnih vrata, ima li ičega s njihove druge strane? Robot će to otkriti. U noći 16. rujna robot je stajao ispred kamena. Spreman je gurnuti majušnu kameru kroz rupicu i prvi put dosad pogledati što je s druge strane. Ovo je doista trenutak istine, zar ne, Zahi? Nešto što smo svi očekivali. Kamera je postavljena u smjeru rupe od gotovo 2 cm u kamenim vratima. Sad ćemo pratiti njezino napredovanje kroz rupu tom kamerom i doznaćemo što je iza tih kamenih vrata. Da vidimo što se događa. Da vidimo, dobro, svjetla su upaljena. Možete vidjeti kako kamera stalno napreduje prema rupi. Sada nam Zahi govori što se zbiva. Kamera upravo ulazi u rupu. Dobro, sada? O, Bože moj, pogledajte to. Iznutra čujemo uzvike arheologa. Moram vam reći da ekipa arheologa ovaj trenutak čeka već mjesecima, pa je uzbuđenje nevjerojatno. Što sad vidimo, Zahi? Vidimo druga zatvorena vrata. Druga zatvorena vrata? Da, Kakve su to šare po vratima? to su raspukline. Na drugim zatvorenim vratima. Nalazimo se pred otkrićem. Ovo je nevjerojatno. Uistinu sam sretan što smo stigli do ovde, što smo našli prostoriju. Našli smo još jednu zatvorenu odaju. Ovo je nevjerojatno. Prvi put otkrivena je prostorija. Mala zatvorena odaja, prva je prostorija otkrivena u Velikoj piramidi nakon 130 godina. Bila sam vrlo uzbuđena kad je sonda ušla unutra i silno sam se iznenadila kad sam ugledala bijeli kamen ove stijene ispred nje. Bilo je to iznenađenje. Ispred nas se pojavilo nešto što nitko nije vidio 4.500 godina. Idućeg su se dana vratili do kraljičine odaje i dobro razgledali svoje otkriće. S pomoću sonde s kamerom kao mjerilom izračunali su veličinu novog prostora. Obavili smo mjerenje između stražnjeg dijela kamena i prednjeg dijela novog kamena i dobili 18 cm. Dakle, taj je neobični novi prostor u piramidi bio dubok samo 18 cm. No tog dana nisu otkrili samo to. Ekipa je odlučila poslati robota i u drugi tunel kraljičine odaje, neistraženi sjeverni tunel. Bio je neistražen zbog velike zapreke. Sjeverni tunel nije pravocrtan. Graditelji su bili prisiljeni zaobilaziti veliku dvoranu. I nitko još nije vidio ništa iza prvoga poprilično oštrog ugla. Nakon prividno beskrajnog manevriranja, robot je napokon zaobišao nezgodan ugao i krenuo u nepoznato. Dok je puzao uz tunel, morao je izbjeći motku koju su 1920-ih umetnuli istraživači. I oni su pokušavali odgonetnuti zagonetku ovih tunela. Ekipa nije znala što može očekivati, ali je znala što želi naći. I evo ih, na istoj udaljenosti kao i u južnom tunelu nalazila su se mala pregradna vrata. Bila su istovjetna vratima u južnom tunelu. Prema mišljenju Marka Lenera, otkrivanje pregradnih vrata na sjevernoj strani daje još veće značenje tunelima.
Činjenica da postoji pregradni kamen s dva tajanstvena bakrena klina na jugu i da zatim u tunelu što vodi na sjever postoji još jedan pregradni kamen s dva tajanstvena bakrena klina pokazuje da je to prije svega važan čin graditelja piramide. Ako te bakrene klinove shvatimo kao zasune, onda bi oni mogli simbolizirati zasune nebeskih vrata prema sjevernomu i prema južnom nebu. Ako to uistinu simboliziraju, tajna odaja nije ništa drugo nego rajski svod samog neba. Uvijek me je mučio problem što imamo kralja u grobnici i k tomu kralja među zvijezdama. Kako tamo dospijeva? A ovdje imamo odgovor i to na vrlo logičan i egipatski način, na posve pragmatičan način. Oni mu osiguravaju prolaz s vratima, a to je baš ono što mu treba. Ugrađen je sigurnosni uređaj koji omogućuje samo kralju i nikomu drugomu do kralju da prolazi i to je izravan put samo za njega. Otkriće tajne odaje navješta zanimljivu mogućnost da u tunelima postoji još tajnih odaja. Činjenica da postoje prostorija i druga kamena ploča mogla bi pokazivati kako su ovo mali uzorci ulaznih kamenih ploča kakve inače pregrađuju prolazu u kraljevu odaju. Mala klizna vrata simbolično zatvaraju ove prolaze što vode dolje u kraljičinu odaju. Možda u svakom tunelu postoje nizovi pregradnih vrata koja mora svladati kraljeva duša. No to su čarobna vrata. Tajna zašto tuneli nemaju izlaze na vanjskoj strani piramide riješena je. Ta vrata i tajanstveni tuneli vode samo u zagrobni život. Ne bih se iznenadila da ih ima više, jer ulazak u zagrobni život nije lak proces. U njemu je mnogo faza, pa kralj mora prolaziti kroz jedan ulaz, pa kroz drugi ulaz. I tko zna, možda kroz još nekoliko ulaza prije nego što stigne u idući život. Za nas je ovo veoma važan trenutak. Ta su vrata jedna od najvažnijih otkrića potkraj 2002. godine. A ja vjerujem da su to samo početna otkrića odaja u piramidi i da će ih biti još.